No, kako god, predsjednik Republike je formalno započeo proceduru onako kako on misli da proceduru treba započeti. U Hrvatski sabor danas je poslao prijedlog da za predsjednicu Vrhovnog suda imenuje profesoricu s Pravnog fakulteta u Zagrebu, gospođu Zlatu Đurđević. Petar Panjkota. Da će izbor novog predsjednika Vrhovnog suda otvoriti novi front između predsjednika i premijera, bilo je jasno čim je predsjednik obznanio da će se držati isključivo Ustava, a ne i od HDZ-a mijenjanih zakona. Tu bijednu glumu koju si stavljamo perike, štikle i glumimo natječaj, a nema ga. Ako njemu niko ne paše, ok, ponovit ćemo poziv. Šta on gubi s ovim? Predsjednik se dakle misli držati samo Ustava u kojem ne piše ništa drugo osim da predsjednik Republike predlaže predsjednika Vrhovnog suda Saboru. Premijer se pak drži zakona o sudovima kojeg je mijenjala njegova većina u Saboru, a prema njemu postupak izbora predsjednika Vrhovnog suda pokreće Državno sudbeno vijeće, objavom javnog poziva, kandidati imaju 15 do 30 dana za prijavu uz koju podnose i program rada. Sve prijave DSV dostavlja uredu predsjednika nakon čega se ide pred Sabor. Da je Milanović u pravu i da je takav zakon protuustavan, misli i bivši predsjednik i profesor na Pravnom fakultetu. Zakon propisuje zapravo dvije procedure. S jedne strane propisuje ili prepisuje ustavnu odredbu koja kaže predsjednik predlaže, Sabor odlučuje nakon što čuje opću sjednicu Vrhovnog suda i nakon što čuje saborski odbor. Dakle, postoji u zakonu ta odredba. Ali postoji i druga odredba koja kaže ne. Predsjednik predlaže, ali nakon što on zatraži mišljenje od svim kandidatima, ne samo o svom predlogu. Bivši predsjednik Vrhovnog suda podsjeća da je HDZ po istim kriterijima mijenjao i način izbora glavnog državnog odvjetnika, što tumači kao nespremnost da se na ključne funkcije u pravosuđu izaberu prave osobe. Nepolitičke, nestranačke i nadstranačke osobe, sukladno načelu depolitizacije hrvatskog pravosuđa, nego žele sebi dakle vjerne osobe izabrane po političkim kriterijima i kriterijima osrednjosti, za razliku od kriterija u kojem se u konkretnom slučaju, kad je riječ o izboru predsjednika Vrhovnog suda, zalaže gospodin Milanović, a to je kriterij stručnosti, neovisnosti i dostojnosti i dodatni kriterij izvrsnosti. Svi naši sugovornici tako su puni hvale za profesoricu Đurđević koja se oglasila kratkom izjavom. Moj osobni integritet, dosadašnji rezultati i profesionalna nastojanja mi nalažu da ga prihvatim, te da i u Ustavom predviđenom političkom načinu izbora štitim ugled dužnosti predsjednika Vrhovnog suda i sutkinje Vrhovnog suda zadržavajući svoju samostalnost i neovisnost. Tu imam dojam da se prilično ohrabrila da uopće izjavi da prihvaća ovim postupovnim putem ići prema kandidaturi. Nedavno se ohrabrila i nazvati osnivanje Visokog kaznenog suda zadnjim čavlom u lijes Vrhovnog suda. Jer na kraju krajeva i građani očekuju da o najvažnijim pravima i obvezama odlučuje najbolji, najviši sud u državi, a to je Vrhovni sud Republike Hrvatske. Možda je predsjednik Milanović na dobrom putu da izborom gospođe Zlate Đurđević kao predsjednice Vrhovnog suda konačno i započne tu reformu. Jer percepcija hrvatskog pravosuđa u Hrvatskoj, pa ako hoćete u europskoj javnosti, je gotovo katastrofalna. No kako se čini, ime Zlate Đurđević za sad neće ni doći na saborsku sjednicu. Kada bi ja to uvrstio u dnevni red, ja bih prekršio zakon. Dakle, on čak u svom prijedlogu koji sam vidio, uopće ne navodi zakon, on ne spominje zakon kao da ga nema. O načinu izbora šefa Vrhovnog suda čeka se i odluka Ustavnog suda. Predsjednik je uvjeren da će većinska vertikala u tom sudu donijeti odluku kakvu želi HDZ.